Glava 40. Tješite, tješite narod moj, govori Bog vaš. Govorite Jeruzalemu ljubazno i javljajte mu da se navršio njegov rok, da mu se bezakonje oprostilo, jer je primio iz ruke Gospodnje dvojinom za sve grijehe svoje. Glas je nekoga koji viče: pripravite u pustinji put Gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu našemu. Sve doline neka se povise i sve gore i bregovi neka se slegnu, i što je krivo neka bude pravo, i neravna mjesta neka budu ravna. I javit će se slava Gospodnja i svako će tijelo vidjeti, jer usta Gospodnja govoriše. Glas govori: viči. I reče: šta da vičem? Da je svako tijelo trava i sve dobro njegovo kao cvijet poljski. Suši se trava, cvijet opada kad duh Gospodnji dune na nj. Doista je narod trava. Suši se trava, cvijet opada, ali riječ Boga našega ostaje do vijeka. Iziđi na visoku goru Sione, koji javljaš dobre glase. Podigni silno glas svoj, Jeruzaleme, koji javljaš dobre glase. Podigni, ne boj se. Kaži gradovima judinim: evo Boga vašega. Evo Gospod Bog ide na jakoga i mišica će njegova obladati njim. Evo plata je njegova kod njega i djelo njegovo pred njim. Kao pastir pašće svoje stado. U naručje svoje sabraće jaganjce i u njedrima će ih nositi, a dojilice će voditi polako. Ko je izmjerio vodu grstima svojim i nebesa premjerio pedju? Ko je mjerom izmjerio prah zemaljski i gore izmjerio na mjerila i bregove na poteg? Ko je upravljao duh Gospodnji ili mu bio savjetnik i naučio ga? S kim se je dogovorio i koga je urazumio i naučio putu suda i naučio ga znanju i pokazao mu put razuma? Gle, narodi su kao kap iz vjedra i kao praška na mjerilima broje se. Gle, premješta ostrva kao prašak. Ni Liban ne bi bio dosta za oganj i životinje njegove ne bi bile dosta za žrtvu paljenicu. Svi su narodi kao ništa pred njim, manje nego li ništa i taština vrijede mu. S kim ćete dakle izjednačiti Boga i kako ćete mu priliku naći? Umjetnik lije lik i zlatar ga pozlačuje i verižice srebrne lije. Ako je siromah te nema šta prinijeti, bira drvo koje ne truhne i traži vješta umjetnika da načini rezan lik koji se ne pomiče. Ne znate li, ne čujete li, ne kazuje li vam se od iskona, ne razumijete li od temelja zemaljskih? On sjedi nad krugom zemaljskim i njezini su mu stanovnici kao skakavci. On je razastro nebesa kao platno i razapeo ih kao šator za stan. On obrče knezove u ništa, sudije zemaljske čini da su kao taština. Kao da nijesu posađeni ni posijani i kao da im se stablo nije ukorijenilo u zemlji, čim dune na njih posahnu i vihor kao pljevu raznese ih. S kim ćete me dakle izjednačiti da bih bio kao on, veli sveti? Podignite gore oči svoje i vidite ko je to stvorio. Ko izvodi vojsku, svega toga nabroj i zove svako po imenu. I velike radi sile njegove i jake moći ne izostaje ni jedno. Zašto govoriš, Jakove, i kažeš: Izraele, sakriven je put moj od Gospoda i stvar moja ne izlazi pred Boga mojega? Ne znaš li, nijesi li čuo da Bog, vječni Gospod, koji je stvorio krajeve zemaljske, ne sustaje, niti se utruđuje, razumu njegovu nema mjere. Onda je snagu umornome i nejakome umnožava krijepost. Djeca se more i sustaju i mladići padaju, ali koji se nadaju Gospodu dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se.